Samo mi ovo objasni. Što med nisi kupila kod Branka? Nema čovjek za prodati, rekla sam ti već. Što nisi sačekala da bude imao, pa onda kupila? Šta sad ja trebam zbog tvoje teglice meda zjakat ovdje po pijaci? Moram da provjerim i pošto je cikla. Imamo je kod kuće za prodati, ali ne znam pošto je. Joj, ti tvoja cikla. Slušaj ovako, aj ti kupi med, a ja ću provjeriti pošto je cikla, da ne gubimo vrijeme. Hajde. Moraš staviti pošto je cikla. Cikla. A jeste, šta je? Šta je tako? Ajme drži smo podlogu, pa nisam se zakati. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja bi trebala kilo meda ako imate bagremovog. Evo, ima još ostalo 3 tegle. Hoćeš sve 3? Samo jednu ću. Odo ja da pogledam pošto je ti cikla dok ti to platiš. Koliko košta mi? 14 maraka. Malo je poskup. Nije, gospodju. Ovo je pravi bagramov domaći med. Nije falsifikat. Budite sigurni, to ja vam garantujem. Pravi ste trgovac, dajte. Evo, da u zdravlju i sreći potrošite. E, čekajte. Evo pare. Evo. 12, 13, 14. A i uzela sam ga da malo jedemo ovaj med, da se zaštitimo od prehlade. Da. Gospodjo, ovaj gospodin, je vam to suprug? Jeste, što pitaš? Činim se da muca. A to, pa muca on tako od djetinjstva. A šta ću, to se ne može izliječiti. Može, gospodju, i tekako može. Pa da može, doktori bi liječili. Ne bi uopšte bilo ljudi koji mucaju. Gospodju, ja to vrlo jednostavno liječim. Ma nemoj. Doktor, a prodaje med. Ma koga ti veslaš? Ma ajde, molim te. Gospodju, ja jesam pčelar. Ali ja sam istovremeno klinički hipnotizer. Ja liječim ljude od tikova, odvraćam ljude od pušenja, odvikavam ih od cigara, liječim od strahova, od fobije. Vrlo uspješno rješavam problem mucanja. Evo je moja vizitka, nazovite me i to ćemo odraditi. Čekaj. A kako to radiš? Jednostavno, hipnotišem pacijenta i kad se probudi više ne muca. Aj, vidjet ću. Ako bude Čedo htio, mada je težak za te neke stvari. A samo da vas pitam još, je li to skupo? Nije, gospodjo, 200 maraka, a uglavnom iz prvi put riješimo. Jelka, nema cikle ni niđe, tako da nisam mogao ni utvrditi koliko košta. A nisi to dobro ni tražio. Joj, nisam ta traj polazi, jebem te već ciklu, a tu tražim tu trvuljnu pridmancu, ajde. Pa kad ti nisi ni gledao dobro, nisi gledao. Ajde, brate, polazi. Gdje ćeš sa mnom? Hoćeš mi sjediti na krilu? Čekaj! E, Čedo, ovaj čovjek što prodaje med, kaže da tebi može pomoći. Kako? Da mi da para? Šta on meni ima pomagati? Čuo je kako mucaš i kaže da to može uspješno izliječiti. A, jel, čime? Medom. Ja znam da je med ljekovit. Ali ako ti je rekao da sa njim i mu mucanje liječi, onda je to neki falš, upržen šećer. Ama nije medom, nego hipnozom. To neka bena, neki cirkusant. Ma nije cirkusant. Klinički hipnotizer. Dao mi vizitku. Evo, klinički hipnotizer, šta piše? I šta sad treba da mi mlati viskom ispred nosa? U to neki se sektaš? No nije sektaš, fin čovjek, baš gospodin. Kaže da iz prvog tretmana može tebi pomoći. Joj, ženo, popusti te pripriče. Eto, i da mi može pomoći. Ja neću. Pa čekaj, što nećeš? Što ti ne bi bio koji svi ostali ljudi? Ja ću njega sutra pozvati da dođe. Ne dolazi obzir, Jelka, neću u to da se upuštam. Nek tebe hipnotiše, mene neće. Čuti to, šta pričaš? Tebi ništa ne valja. Nijednu moju ideju ti nisi prihvatio. No, normalno, kad su ti sve ideje glupe. Hajde, čuti tu. Ti si glup. Jelka, idem ja da promijenim gume na autu. Valjda kod ovog vulkanizera nije neka velika gužva. Sjetu, niku ti ne idi. Čovjek samo što nije došao. Koji čovjek? Ko je najavio dolazak? Onaj hipnotizer. On kad završi posao ti onda ajde kud doćeš. Koga si ti pitala da ga dovedeš ovdje u kuću? Šta ja imam koga pitati? Pitala sam samu sebe. Ba kako ti možeš samu sebe da pitaš u mojoj kući? Pa ti nisi normalna ženska glavo. Joj, meni samo jedna stvar nije jasna. Da ti nemaš želju da prestaneš mucati. Da progovoriš normalno ko svi ostali ljudi. Pa pokušaj barem, šta te košta? Jelka, ja sam mislio da ti u toj svojoj glavi imaš bar gram mozga. A ti šuplja ko šuplja mi sirača. Jesam li ti 100 puta rekao, ženo Božja, ovo je trauma iz djetinjstva. To se ne liječi. Ti nenadri ljekari samo ti džabe uzimaju pare. Ma ja ne želim dati 200 maraka samo da to uspije, da izliječiš mucanje. I toliko imam želju da prestaneš da mucaš. Znači ti se mene stidiš? Iz njega. Ma ne stidim se, samo kažem da imam želju i zbog tebe i zbog sebe. Pa ta ti se želja neće ispuniti. Evo će, za koji minut kad hipnotizer dođe, vidit ćeš. Taj film nećeš gledati. Evo će. Nećeš. Evo će. Nećeš. Evo će. Nećeš. Sad ćemo početi sa seansom. Za sat vremena neće biti mucanja. Slušaj ti, Jandro. Ti, Kučevića, Jandrija, da ti ja nešto kažem, nemoj si ti sa mnom za se zajebavati. Šta ti treba mene da ovdje, pa da ja letam po kući ko tica, lajem ko čuko, njenjačem ko magare i da po selu skačem gogologus. Ne dam, ne može. Slušaj, gospodine, ja ne znam obični seoski cirkusant. Ja ne sam hipnotizer sa pozornice. Ja imam certifikat. Evo, sad ću ga ja pokazati. Nemoj im pokazivati ništa, ne zanima me tvoj certifikat. Čovječe, Boži, imaj povjerenja u čovjeka, šta ti je? Jebot on te jebon. Ti si ga dovela ovdje da jahim po glavi, da se opustim. Čedomire, ne boj se, pa žena je pored vas, ona će sve prati. Ova, pa sam to ne mogu da se opustim kraj ove guske. Gospodine, opustite vaša leđa, molim vas, sjedite, opustite vaša leđa. Neću. Čekaj. Neću. Gospodine, opustite leđa. Neću. Molim vas, gospodine, opustite vaša leđa. Opustite se maksimalno. Dišite duboko, još se opustite, opusti mišiće nogu, opusti ruke, polako, ali sigurno vi tonete u duboki san. Vaši kapci su teški, vaša leđa i tijelo su opušteni, vi polako, ali sigurno tonete u duboki san. Ne ti, samo Čedo. Joj, gospode Bože, ne znam šta mi bi. Gospodo, polako, smiri se, samo polako. Čedina svijest i podsvijest su pod mojom kontrolom. Gospodine Čedo, dakle, samo slušaš moj glas i odgovaraš na moje pitanja. Kako se zoveš? Ja se zovem Čedomir. Kako se zove tvoja žena? Moja žena se zove Jelka. Joj, gospode, pa on više ne muca. Što te je uplašilo kad si počeo da mucaš? Uplašio me Dragija zec s gumenom zmijom. Da li sad vidiš zmiju? Vidim. Sad ćemo je smanjiti. Je li mala? Jeste, mala je. Sad ćemo je pravo smanjiti. Sad je pravo mala. E, sad je zgazi nogom. Nema više zmije, nema više mucanja. Joj, doktore, hvala vam puno. Evo pare. Nek vas Bog čuva. Čekajte tu, sad ću ja doći. Samo vidite, samo sad ću ja njega početi buditi. Halo, Milka, jesi ti? Nije, a ti si Violeta, dobro. Ti si, Mile, ma nisam ti prepoznala glas. Promuko, ma ajde proći. Jel ti majka tu, jel Milka tu? Daj mi je brzo. E, Milka, šta radiš? Jel Nedjo kod kuće? E, odlično. Odmah da dođete kod nas. Imam razlog da počastim. Ma nije to. Joj, Milka. Ma vidjet ćete kad dođete. Ajde, ajde. Čekam. Čedomire, budi se. Čedomire, budi se. Na moj znak pljeskom dođi u javu, probudi se. O Bože, šta je ovo? Ovo mi se nikad nije desilo. Čedomire, budi se. Ja se zovem Čedomir, moja žena se zove Jelka. Čedomire, Čedomire, budi se. Čedomire, budi se. O Bože, Čedomire, budi se. Doktore, idem ja sad da skuvam kafu pa da popijemo. Jel može? Nema potrebe, gospodje, ja svakako brzo idem. Nema, zaista nema potrebe. Ma kakvi? Vi ste zaslužili mnogo više od 200 maraka. I kafu, i ručak, i poklon, sve ću ja to sada pripremim. Čedomire, budi se! Jel se on sad treba probuditi? Da, da, sad ćemo ga probuditi. Idem ja da donesem pivo iz šupe pa da popijemo u čast moga Čede, jel može? Ajte, ajte, dobro. Čedomire! Čedomire, budi se! Ja se zovem Čedomir, moja supruga se zove... Pa to si mi rekao prije... Čedomire, budi se! O, gospode Bože, gdje sam pogrešio, šta da radim sad? Čedomire, probudi se, Čedomire! Čedomire! Šta da radim? Gdje sam pogrešio? Najbolje da ja idem iz ove kuće, pa neka ga bude kako znaju. Izgleda da sam ga dobro uspavao. O Bože. Ja se zovem Čedomir, moja žena se zove Jelka. Ja se zovem Čedomir, moja žena se zove Jelka. Evo pivo, doktore! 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 A Bože, gdje je ovdje taj čovjek? Čedo! Čedomire! Probudi se! Joj, nemoj ja da te šamaram, poslije ćeš reći da sam namjerno! Čedo! Joj, majko moja! Joj! Pa gdje je taj čovjek? Jelka! Kuzno, onaj doktor onako pobježe. Pa gdje pobježe? Pa tamo nisput, šta ja znam kuda će. A budale! Ode, a Čedu nije probudio. Ma nek, nije probudio, probudit ćemo ga mi, ajde bogati, šta ti je? Mama, on je hipnotisan, ne može se tako lako probuditi. Ma šta ti se kirašće? E, zete, aj budi se, e! Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Pa znam ja da si ti Čedo, da se tvoja žena i moja ćerka zove Jelka. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Pa šta sad ponavljaš da si Čedo, ona Jelka, pa to ja znam, čuli smo. Kažem ti mama, on je sad pod hipnozom, ne mere se tako lako probuditi. Pa šta ćeš ti vidjeti, sad ću ja njega da probudim. Šta ćeš ti vidjeti, kad ja njemu opalim jednu šamačinu ima da se probudi, sam tako. Vidj sad. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ništa ne vrijedi, da vidim. Čedo, pa ne vrijedi, šamarala sam ga i ja, mama, ne vrijedi. Bože ti pomozi. Joj, šta sad radim? Jelka, dokle će on tako spavati? Joj, šta ja znam, draga mama. A da se on ne pravi, možda tjera šegu s nama. Kamo sreće da je tako. Joj, draga mama, ja uopšte ne znam šta da radimo. Kako da ga probudimo? Neko kuca. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Evo nas, Nedjo kaže idemo predveća, Jarko, nemoj Nedjo, idemo odmah. Jelka rekla ima nešto važno da nam kaže. Ajde, ajde, sjedite. Ajde, sjedite. Ajde, komšo. Ajde. Te polako tu pored žete. Što je komšo ovako ukočen i što žmiri? Pa on ti je hipnotisan. On je... Šta? Hipnotisan. Kaže baba da je hipnotisan. Slušajte, nije hipnotisan, nego hipnotisan. Dolazi ovdje je hipnotizer, radio mu tretman za odvikavanje od mucanja. Da, i on lijepo počeo pričati tečno. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka, sve tako ne muca. Al ga uspavo, a nije ga probudio, a ošo. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Čujete kako lijepo priča? A baš lijepo priča. I ne zamumuckuje. Pa da, samo što ponavlja stalno jedno isto, znaš, ništa ne kaže drugo. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Evo ga opet. Zete, ajde reci moja tašta se zove Danca. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ko prepara na ploča? Ma znam ja šta treba uraditi. Treba ga dobro i šamarati. Pa će se probuditi. Evo ja ću, gledaj, ajde, daj, braj. Čedo! Budi se! Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ne vrijedi, Milka, šamarale smo ga mama i ja i ništa ne pomaže. Ma treba tu muška ruka, ne znate vi šamarati. Ovdje treba zidarska, ovo opušteno, a ovdje izgloba. Sad ću ja to. Komšo! Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Evo ga opet ko papagaj. Komšo, ne vrijedi. Cijelo selo da zovem da ga šamara, ništa ne pomaže. A lijepo ga čut kad tako tečno priča. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Jest lijepo, samo što spava, a priča. Ko papagaj. Treba nešto da smislimo, pa da ga probudimo. Znam ja šta treba. Jelka, odo ja u kujnu da uzmem nešto, pa ćemo ga garant probuditi. Eto me sad ću. Joj, kad moja Milka smisli, moš misli kako je to. Nedjo, daj mi malo mjesta. Ovako, da bi se neko probudio, treba ga prepast. Jel' tako? Jeste. Slušaj, ja imam čvrst san. A čim čujem čep da se otvori, ja se odmah trznem. Et, sad ću ja njemu ovim poklopcima oko glave lupat, pa ćete vidjeti kako će skočiti. Kako će se probuditi. Ajde. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ma zete, to znamo već, ajde nešto drugo, dosta toga više. Čedo! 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 Daj, Milka, ostavde jer se toga vidiš da ne pomaže, probni mozak. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Baš ne znam šta da radim, kako da ga probudim. Imam ja jedan recept iz vojske. Tako smo budili one najtvrdokornije koje ni truba ujutro nije mogla da probudi u vojsci. Jelka, donesder mi bokal ladne vode. Evo sad ću. Joj, zete. Ladna voda ima da ga razbudi sam tako. Komšo! Komšo! Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ne vrijedi ti ništa taj eksperiment. A Bože mili, kad ga ladna voda nije uspjela razbuditi. Ne može, utonuo u dubog san i šta ćeš? Znate šta? Moramo mi zvati doktora i neko on njemu krkne injekciju i neka ga lijepo probudi. Pravo veli Danca. Treba zvat doktora, on će ga sigurno probuditi. Jelka, zovder ti doktora, mi što smo mogli učiniti, mi smo učinili. A šta ću, moram, zvaću ambulantu. Samo da nađem telefon. Ajde. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Zvoni. Halo, dobar dan. Je li to ambulanta? Trebala bih dežurnog doktora. Imamo hitan slučaj. Dobro, sačekat ću. Samo mi recite ko je dežurni doktor? Doktor Cvjetojević, u redu. Kud se baš on potrefi, aj. Halo, dobar dan, doktore. Jelka ovdje, Čedina super. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Doktore, Jelka ovdje, Čedina supruga. Imamo jedan problem. Pa Čedo je zaspao i nikako ne može da se probudi. Bože, gospode, normalno da diše, živ je. Doktore, on sjedi i spava. Da. Ma ne. Slušajte, da vam objasnim, dolazio je hipnotizer. Hipnotisao ga i on sad čvrsto spava. A, da, ali on je otišao, a nije ga probudio. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. U redu, doktore, dobro, čekamo. Doći će, rekao je. A nek dođe, pa makar i on, valjda će nešto znati. Joj, samo da mi ga probudi. Nema ga još. Polako, polako, pa ne gore kuća. Još ako je doktor Cvjetojević dežurni i ako je zuno, doće do prekosutra. I još ako ide onim svojim pokvarjenim motorom, ako zna kad će on. Da vam kažem nešto, ajde mi njega budimo sad. Mama, budili smo ga i nismo uspjeli. Jelka, da ja tebi nešto priupitam. Jesi ti bila prisutna tamo kad je ovaj njega to I protisao. Ovdje je to bilo, jesam, sjedila sam, evo tu. Aha. Jesi ti čula sve šta je on njemu rekao? Dok ga je hipnotisao. Pa jesam. Znam da je pričao da opusti tijelo, da opusti noge, ruke, mišiće. Pa tvoji kapci su teški, ovako mlatara rukama. Da je to nešto duboki san I tako sve nešto. E vidiš, ja mislim da sve to treba njemu ponovo izgovoriti, samo obratno. A ko će to? Ko pa ti, Jelka? Pa neće ja to moći. A hoćeš moći, kako nećeš moći, izbila prisutna, ješ čula sve. Aj sad probaj. Sve obratno. Obratno. Pa da probamo, gore ne može biti. Čedo, Čedo, ti se budiš iz dubokog sna. Tvoji kapci su lagani, tvoje tijelo se grči. Čedo! Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ja sam Jelka, tvoja žena. Jelka, ženo moja, pa to si ti. Jeste, ja sam tvoja Jelka. Hoćemo li se večeras u krevetu igrati one tvoje omiljene igrice? Ja zec, ti zečica, pa ti ja dam mrkvicu da grickaš. Jo, gospode Bože, šta pričaš? Ti buncaš! Ili ćemo one moje... puške dvocijevke, ja te preklopim, dvije cijevi tu, pa volj ti 16-ka, volj 12-ka, samo puni. Ma ljudi, nemojte slušati, on to priča neke gluposti, pa vidite da je u komi, ja ne znam šta je pričao. Pošlo, morat ćeš mi objasniti tu igru s dvocijevkom, da se ja I Milka večeras igramo u našoj sobi. Noste, đavo, Neđeljko, Debalan, prekini, šta je s tobom čuntamo? Komšija Nedjo, jesi li to ti? Jesam, komšo, jesam. Kako si mi? Dobro je, komšo. Kaži ti meni, kresnu li ti mlađenku Ćolinu onda? Koju mlađenku? A onda, brate, u kuruzima Mile kosa. Dovatio ti nju, ona cvrči koji zaprška, nema, blanjaš, samo leti perje. 2 dana poslije perušu iz gujice vadla. On to mlađenko spominje, je li Neđeljka? Nemam pojma kakva mlađenka, viš da čovjek bunca. Ma ne, bunca, on tu gdje ima dima, ima I vatre, znaš šta ima tu istine, ali znaš šta? Pričat ćemo mi kod kuće nas, samo nećemo ovdje pred ljudima. Ma nemamo šta pričat, viš da čovjek bunca. Komšince Milka, jes to ti? Jesam komšija Čedo, jes ga lijepo čut kad ne muca. Nađe li komšija Neđe one pare što ti kriješ od njega na kredancu? Kakve pare jadan ne bio? Oni 600 maraka što si ti sakrila da on ne bi popio. U onoj teglici sa crvenim poklopcem, a na njoj piše otrov za mišove. Svašta, bunca, čovjek. Ma nemoj, jel? Ja bunca, ja komšija što ti buncaš? Sad bunca, jel? A kad je govorio o meni, onda nije bunco, jel tako, Dance? Jeste. O tašto, moja draga, jesi li mi to ti? Kako si? Pa dobro sam, zete, jao, šta li me popričaš? A kako ti ono reče neki dan, tašta? I šta sam rekla? Neš dočekat da popiješ čašcu rakije kod one drobare Milke I prdonje Neđe, prije će smak svijeta. Ma nema veze to, on bunca šta pričaš, ne? Ti veliš Neđi lakše izvaditi litar krvne kap rakije. Omo ne slušajte, on ili bunca ili se šali. Jelka, ženo moja, vrati li tebi Milka onih 20 deka kave što si joj pozajmila ima pogodne? Ajoj, pa ja sam na to zaboravila, Jelka moja. Pusti Milka to, šta ti je? Ja ne znam otkud mu to. Komšija Neđo, a jel tebi Mara Jotanova vratila oni 300 maraka što si joj pozajmio? Ona reče ili ću ti vratiti ili odraditi. A boga mi ona zna odraditi, ima jak cuk kad potegne. Joj Neđeljko, Mari si posudio 300 maraka. Ja 300 maraka. Odakle meni 300 maraka? Ja da imam, ja bi njoj dao, ali nemam. Joj ti sunce žalno. Ajmo mi kući, Milka, pusti ovo kraj. Ajmo, stante komšije. Nemojte nikud ići. Ko zna šta on još može početi raditi, a šta ćemo jadne mama i ja same. Jelka, ženo, kako ti ono reče juče? Joj, da hoće mama da umre pa da špajz bude špajz za njena soba. Šta kaže, šta on to govori? Čedomire, dosta je više i tebe. Znate šta, ako mi njega pustimo da još govori, mi ćemo se ovdje poubijati, a ne posvađati. Jeste. Jeste, ali zato sad ću ja da donesem nešto. Znam ja šta ću. Šta? Sačekajte. Tako. Evo doktora Cvjetojevića. Još nije popravio sajlo od motora. Bog mu dao sam da se ne skrši gdje ona kasa. Ma neće njemu ništa biti, on je neuništiv. Eno ga, stade napokon. Jelka, on izgleda ne zna gdje mu se ulazi u kuću, idi povedi ga. Ma zna, gdje su vrata? O Bože, budale. Vidi. Doktore, ajte ovamo. A, tu ste. Recite mi, gdje je pacijent? Evo ga u kući. A recite mi, da se nije slučajno probudio? Ma nije. Nema šta nismo radili. Ne mere se probuditi. Takva žena. A on spava. A bunca li? Ma bunca, doktore, samo neke gluposti priča. Jel? Ajde, dajte mi ručicu da ga probudimo. Ajde, doktore, ajde. Dajte meni jaknu, a vi samo pravo. Tako, dobro. Dobar dan. Dobar dan. Zašto ste čovjeku stavili selotepno usta? Pa morali smo da se ne posvađamo, znate. Da se svađate sa čovjekom koji spava? Ma ne, doktor, nego između sebe da se ne posvađamo. A, ne razumijem. Nema veze što ti to ne razumiješ, doktore, sam ti njega probudi. Ajde. Aha. Dobro, samo sačekajte. Pa doktore, nije on prelađen da ga pregledaš, samo ga probudi, spava. Ma šuti, Milka, što ti znaš dok listi, dok sam ne... Ovo je sve dobro. Ne! A što? To što ste učinili, to je potpuno nehumano. Mogli ste ugušiti čovjeka. Sad smo ga najebali. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Ja baš lijepo priča. Lijepo priča, doktore, dok ne počne da priča gluposti. Ja? Gospođo, molim vas, donesite mi malu čašicu sirćeta i veliku čašu rakije. Molim vas. Evo, sad ću. Pa, rekla sam ja da treba rakije, ali sam se onda predomislila da ne kažu, oće baba da se napije. Dobro, aj razumijem da ćete mu dati da popije čašcu rakije, ali šta ćete sa sirćetom? Sad ćete vidjeti, ajde molim vas, nemojte da budete toliko nestrpljivi. Evo doktore, rakija, ovo je sirće. Hvala vam puno. Znate šta, smrzao sam se. Živjeli! Pravo je dobra. Hvala vam puno. Da nemate slučajno za prodati. Doktore, nasuću vam litru rakije kad pođete, samo mi Čedu probudite. Hvala vam, puno vam hvala. Čeri, mogla si meni nasuti da čovjek ne pije sam. Mama, dosta i tebe, pa nemoj sad da tražiš rakiju. Prvo Čedo da se probudi. Ja se zovem Čedo, moja žena se zove Jelka. Za sad je dobro, ne priča ništa drugo. Znate šta, dobar je. Jako je dobar. Gledajte sad. Sad ćemo ga buditi. govno stavili po podnos. Joj, dragi moj Čedo, probudio se. Nisi se ti nama komšija naš vratio. Ej, sad možemo biti mirni. Ljudi, pogledaj ovaj narod ovdje, šta se je dogodilo? Pa svašta se, zete, dogodilo i događalo, znaš. Ništa se nije dogodilo. Ništa. Mama onako nešto priča. A šta će doktor Čedomir tu? Ko je mu bolestan? Niko nije bolestan. Polako ispričat ćemo ti sve dok dođeš sebi. Ljudi, da vam kažem, nešto me boli glava. Sad sam neki ođe buđu. Ko da sam bio u bubnju. Pa buboš ti svašta, zeta. Ojoj, šta si bubo? Šta priča baba? Ništa, Danica to onako... Nego, komšo, reci ti meni kako ti sad osjećaš i sjećaš se čega? Da, sjećam se. Čega se sjećaš? Pa se sjećam se kako sam, ovako kod da sam nešto letio ovako i dozgo i sve vi vidio. A šta si to vidio, gospodine Čedo? Pa vi vidio sebe, idem nekim putem. Idem. Kad odjednom zec i zečica. Uvaćio zec zečicu. Prođem ja, nastavim. Kad ono mlađenka čolina. U šuma. I šume ide komšo Nedjo. Nosi volkački ražanj i čeđelja ga. Hoće da natakne mlađenku čolinu. A pored Milka broji pare. Ja ovo više ne znam slušam. Evo ga, opet je počeo. A kad odi... Ova zetica pretvori se u moju Jelku. Evo ga, opet počinje! Bježmo, Jelka, svašta će on još reći. A baba u nekoj kafani i nešto... Čedo, zašto svi oni bježe? Po pojma nemam, moj doktore, poludili. Ajde, živio ti meni dobri moj Čedomir. Živi ti meni bio dobri moj doktore. Sirče!